U pustinji sa silom. U ono vrijeme pojavio se Ivan Krstitelj i počeo propovijedati u judejskoj pustinji. Govorio je, pokajte se jer je kraljevstvo nebesko blizu. Upravo je o Ivanu govorio prorok Izaija. Glas jednoga viče u pustinji, pripremite put Gospodinu, poravnajte mu staze. Matej 3:1-3. Usred nesloge i sukoba čuo se glas iz pustinje, iznenađujući i ozbiljan, a istodobno pun nade. Obratite se jer se približilo kraljevstvo nebesko. S novom čudnovatom silom taj glas je pokrenuo narod. Proroci su nagovijestili Kristov dolazak kao događaj u dalekoj budućnosti, ali sada je tu bila objava da je njegov dolazak blizu. Ivanov osebujan izgled prenosio je misli njegovih slušatelja unazad do drevnih vidjelaca. Ponašanjem i odjećom nalikovao je proroku Iliji. Ilijinim duhom i silom prokazao je pokvarenost naroda i ukorio prevladavajuće grijehe. Njegove riječi bile su jednostavne, smislene i uvjerljive. Mnogi su vjerovali da je on jedan od uskrslih proroka. Cijeli se narod uzbudio. Mnoštva su nahrupila u pustinju. Ivan je objavljivao Mesijin dolazak i pozivao ljude na pokajanje. Kao simbol čišćenja od grijeha, krštavao ih je u vodama Jordana. Tako je zornim prikazom učio da su oni koji tvrde da su Božji izabrani narod okaljani grijehom, te da bez očišćenja srca i života ne mogu biti sudionici Mesijina kraljevstva. Riječi propovjednika u pustinji imale su silu. On je neustrašivo prenosio svoju poruku, koreći grijehe svećenika i vladara i nalagao im da rade djela nebeskog kraljevstva. Ukazao im je na njihovo griješno zanemarivanje očeva autoriteta preko odbijanja da izvrše djelo koje im je dano. Nije sklapao kompromise s grijehom i mnogi su se obratili od svoje nepravde. Da je ono što su židovski vođe ispovijedali bilo istinito, primili bi Ivanovo svjedočanstvo i prihvatili Isusa kao Mesiju. Ali oni nisu pokazali plodove pokajanja i pravednosti. Oni koje su prezirali, ulazili su u Božje kraljevstvo prije njih.